Jedan od najmasovnijih i najboljih malonogometnih turnira svakako je i Križevački, koji već godinama dokazuje svoju kvalitetu, a u suradnji sa gradom i nogometnim iskustvom našeg proslavljenog suca Draženka Kovačića, ovaj turnir okuplja i veliko i malo nogometaše u našem jedinstvenom haklu 5:1. Uz to što je omiljen i rado posjećen, organizatori se uvijek pobrinu za dobre nagrade, a fond od preko 80.000 kuna pravi je mamac za one najbolje. Pa evo, puno napora je uloženo u pripremi turnira, znamo i sami kako su teška vremena, no naši sponzori su opet stali iza našeg turnira, prepoznali su to kao kvalitetan proizvod i evo, 14. puta po redu smo zajedno. Križevačka tradicija se nastavlja, tako da ko jednom dođe na ovaj turnir, uvijek mu se i vraća. Znači, uspjeli smo koji prošle godine sakupiti 44 malo nogometne družine, uz Malgal koji je prošle godine bio pobjednik, imamo desetak vrlo jakih ekipa i mislim da se do zadnje utakmice neće znati pobjednik. Prošlogodišnji pobjednik ekipa Malgal iz Krapine i ove godine stigla je u jakom sastavu, a njihov voditelj ima samo riječi hvale za ovaj turnir. Ovo je među najboljim organizacijama u Hrvatskoj. Ja se već 25 godina igram po turnirima, mogu reći da je ovo među najboljim organizacijama u Hrvatskoj. A evo, od igrača mogu reći Korop Morina koji je igrao u Nacionalu, prvak jesenski, prva malo nogometne lige Hrvatske, Hertel i bit će i Slovenije, najbolji nogometaš Slovenije, Rok Mordelj. Takva imena uvijek privlače i publiku, koja je odavno prepoznala da se na križevačkom parketu igra dobar nogomet. Stoga od jučerašnjeg 14. prosinca pa sve do 5. siječnja iduće godine uživat ćemo u dobrim potezima, driblinzima i golovima, a ako se izgubi koja utakmica, ovdje uvijek imate šansu proći dalje. Kod nas se igra u skupinama, 4 ekipe su u skupini, znači zagarantirane su 3 utakmice, nakon grupa u 16 finale, znači prolaze 32 ekipe. I ne samo to, organizator se uvijek pobrine da svake godine još više privuče natjecatelje. Novitet ove godine je da će ekipe od 5. do 8. mjesta biti nagrađene sa 800 kuna, što znači da će im praktično biti vraćena kotizacija. Pratit ćemo križevački turnir i u narednim tjednima, kada će se već znati pozicije i možda koje su to ekipe koje će u sljedeći krug. Do tada, križevački pozdrav i propagandna poruka pokrovitelja turnira. Maxmar Sport. Kompletna izgradnja svih vrsta sportskih terena, unutarnjih i vanjskih. Postavljanje umjetne trave i prirodne trave. Tenis terena, odbojkaških terena, atletskih staza i opreme. Mini golf i golf terena. Automatsko navodnjavanje, hortikultura i strojevi za održavanje. Rasvjeta, sportska oprema i rekviziti. Antistresne podloge, dječja igrališta, umjetne stijene i adrenalinski parkovi. Sjedalice, paintball, klizališta sa prirodnim i umjetnim ledom. Wellness oprema i bazeni, montažne dvorane i baloni, niskogradnja i drenaže, plastični dokovi, organiziranje događanja i zaštitne ograde. Ma sve to ima Maxmar Sport.